Mostar kao osmanski pogranični grad razvio se u 15. i 16. stoljeću, a potom i u 19. i 20. tokom Austro-Ugarskog razdoblja. Prva svjedočanstva o ovom historijskom gradu su sa sredine 15. stoljeća. Spominje se kao malo utvrđenje sa visećim drvenim mostom. Vrijeme je to kada je staru jezgru brojalo samo 20 kuća s obje strane Neretve. Most je naručio osmanski sultan Sulejman Veličanstveni. Želio je zamijeniti stari drveni viseći most jer se pokazao nestabilnim. Legende kažu da je graditelj Hajrudin most izgradio pod prijetnjom smrću u slučaju neuspjeha, te da se na dan skidanja drvene konstrukcije spremao za svoj pogreb. Most je bio izgrađen jednostavno, da se spoje dvije obale, bez ikakve ukrasne namjere ili posebne važnosti. Izgrađen je od 456 blokova, kamena tenelije. Ne odražava ni jedan specifičan stil ili period u arhitekturi, zbog čega je jedinstven u svijetu. Stari most smatra se jednim od najvećih arhitektonskih dostignuća svog vremena. Danas je glavni simbol Mostara i Hercegovine, ali i dragulj cijele zemlje.